onda ima tamo ovaj mali krosnik. Cijev unutra je pet podružnik. Samo... Sinic je tu od 30 godine. I on je postao po unuku. Željko, gdje vaš bio? Ja sam kolekcionar Zlatko Mumlek. Ovdje vam predstavljam zbirku od 33.000 jedinica iz dijela zvuka. Iz dijela zvuka bio bih zahvalan sam Vatroslavu Lisinskom da mi je omogućio izložbu u ovom prostoru. Kroz izložbu htio bih upoznati hrvatsku javnost što se čuva u neprikladnim prostorima, a nije nikada vidjelo dana svjetlosti, odnosno sud javnosti. Dane dame i gospodo, želim vam srdečnu dobrodošlicu. Evo, izuzetno smo zahvalni našem poštovanom prijatelju i kolegi gospodinu Zlatku Mumleku da nam je priuštio u srcu Hrvatske palače glazbe ovakvu jednu sjajnu izložbu, dio, prekrasni dio naše tehničke povijesti i prekrasan dio naše hrvatske baštine. Može bi spomenuo i naš Riz. Riz je bio četvrti proizvođač tranzistora u svijetu. Riz je bio najveći proizvođač odašiljača. Jedan Siemens je odustao od proizvodnje i dao je Rizu da radi odašiljače. Industrija tada, u jedan mali Riz tada, na kraju Riz je bio četvrti proizvođač tranzistora. Uzmite da u ovom trenutku Riz bude 40. proizvođač čipova. Znate koliko je to milijardi dolara? A mi Riza više nemamo. Dobro,